karakterizirano kao femicid? Prema informacijama koje su do mene došle jutros, počinitelj je preminuo u bolnici. Posljedica vjerojatno činjenice da je topio neku tekućinu, u ovom trenutku još ne znamo da nakon što je počinio kazneno djelo ubojstva i zbog toga nismo ni govorili da je priveden, da je uhićen, već samo da je pod nadzorom policije, tako da mogu potvrditi da je on sinoć, odnosno u ranim jutarnjim satima preminuo. Jesu li izmjene kaznenog zakona uvođenje femicida u kazneni zakon zapravo bile dovoljne s obzirom na to da smo išli imati ova dva jučerašnja pravična? Dakle, ja mislim da su cjelokupna javnost potvrdila, odnosno prihvatila i činjenicu da je vlada učinila dobar potez time što je kazneno djelo ubojstva femicida pooštrila na način da je minimalna kazna za to kazneno djelo 10 godina. Vidite, to je sigurno nešto oko čega smo se svi usuglasili da je odluka dobra. Činjenica da se dogodilo jučer, nažalost, dva ubojstva, s tim da ovo drugo nije potvrđeno da se radi o kaznenom dijelu koje je počinila bliska osoba, je nešto što mi ne možemo prevenirati. Recimo, ova dva slučaja, koliko je meni poznato, ono što sam ja dobio kao izvješće, teško da se moglo nešto prevenirati. U prvom slučaju nije bilo iz ranijih ponašanja indikacija da bi do ovoga moglo doći, a drugi slučaj je također nešto što, ne znam, kako bi se konkretna situacija mogla prevenirati, ali o tome će policija izvijestiti javnost onda kad bude imala više saznanja.